Čovjek koji je u svom džiru gradom proveo skoro 30 godina i bio dijelom svake ulice, kantuna, svojim je radom upoznao sve obitelji i postao dijelom njihova života. Doživio sam lijepih i ružnih stvari, ali nije se htio posjećati ružnih, nego onih malo ljepših, onih zanimljivih stvari koje su spontano dolazile. Samo naprijed kome svakodnevno i bez prestanka raznosio poštu punih 13 godina, a u gradu po običaju uglavnom starija čeljad. Onda stari živali trebaš i neke i usluge i popriča sa njima malo i nasmija se i našali se, pa tako sam ja pričao bi ja ovakve doživljaje sa terena, pa me poticalo mnogo prijatelja mojih poznanika i to zašto to ne bi zabilježio. Ideju za staviti na papir sve ono što je gospar Miho doživio i proživio inicirao je susret s predsjednikom društva dubrovačkih pisaca Borisom Njavrom. Nedje ljeto se donio kemijskom olovkom zapisane svoje zapise. Dali smo truda i evo izašao je na vidjelo zapisi postijera iz grada. Predivna zbirka anegdota, kundurarija, zgoda dubrovačkih, gdje su glavni likovi ljudi čeljad grada koji nažalost više ne. Gospar Miho je svoj cijeli radni vijek, 39 godina i 7 mjeseci, proveo radeći u pošti, nakon što je uslijed zatvaranja sortirnice uz još 25 kolega postao tehnološki višak, slobodno vrijeme iskoristio je za pisanje knjige. Isto sam poprilično to pisao, ali sam imao dosta i zabilježeno tega, a dosta mi je ostalo i u sjećanju. Nešto što proživiš nije. Obično kažu da čovjek laž zaboravi, a istinu da se ne može nikad zaboraviti, tako i ja. Sve ono što proživio, to se sjećam i sad. Ono, ja bi od crte do crte isto izrekao kao što sam napisao, zato što sam pisao to ono što vidim i sad te slike ispred sebe. Za gradskog postijera reći će ljudi iz grada da je čovjek koji je znao svako biće u gradu, svaku dušu i ulicu. To je čovjek koji zna ulice čeljad i obišao je, nosio iz ulice u ulicu radost, tugu, veselje, telegrame, svadbe, saučešća i mirovine i račune. U pripremi je, kaže gospar Miho, i jedna zbirka prikupljenih pjesama, no knjiga Zapisi jednog postijera, kao početak jedne lijepe priče, ostaje zabilježena kao sjećanje na grad kakav je bio i kakav, nažalost, više nikada neće biti.